došli u grad mladosti, grad u kojem svako dijete ima mjesto u dječjem vrtiću, a završava sa veleučilištem, to znači da tamo gdje je mladost, gdje je znanje, tu je obrazovanje. Ovdje govorim to u ime ovog našeg grada, ali i čitavog ovog našeg lijepog zapriškog kraja, u koji volim reći da se u njega dolazi, a ne odlazi.